Sustav nadzora tlaka u gumama prikazuje trenutačni tlak u gumama na instrumentnoj ploči i na multifunkcijskom zaslonu. Obavještava vozača ako je tlak u gumama prenizak. Nakon provjere tlaka u sve četiri gume na hladno i po potrebi podešavanja, sukladno vrijednostima tlaka navedenim na naljepnici na vozačevim vratima, referentne vrijednosti tlaka u gumama možete ponovno postaviti putem višefunkcijskog zaslona.